70-ih godina prošlog vijeka, Sarajevo je bilo među najzagađenijim gradovima u bivšoj državi. Posljednjih godina, posebno zimi, Sarajevo je znalo biti i najzagađenijim gradom u Evropi. Osim povećanog broja automobila, jedan od glavnih uzroka je i položaj našeg glavnog grada koji je smješten u kotlini. Imamo i situaciju da nam je povećana cijena prirodnog gasa koji se koristio za zagrijavanje grada, tako da sada ljudi masovno prelaze na jeftinije varijante, odnosno ugalj i neke druge ogrjevne materijale koji više zagađuju nego što je to slučaj sa prirodnim plinom. I to su dva osnovna razloga, upravo veliki broj tih kućnih ložišta koja lože nekvalitetna goriva i veliki broj automobila su osnovni razlozi za izuzetno veliko zagađenje zraka u Sarajevu. Posljednja istraživanja govori kako u Sarajevu ima oko 130.000 automobila. U Bihamku kažu da tačne podatke o ispravnosti ispušnih plinova automobila u našoj zemlji još uvijek nemaju. Pretpostavlja se da saobraćaj utiče na zagađenost zraka više od 50%. U prilog toj tvrdnji, znači ide činjenica da je u našoj zemlji registrovano skoro milion motornih vozila i da je njihova prosječna starost više od 17 godina. Znači, takva vozila, znači sa sigurnošću možemo tvrditi da ne zadovoljavaju normama, maksimalne znači koncentracije ispušnih štetnih ispušnih plinova. Također, u prilog toj tvrdnji ide i činjenica da stanice za tehnički pregled vozila radi u takvoj aplikaciji gdje znači povećana koncentracija štetnih izduvnih gasova nije eliminatorna. Znači, takva vozila se ne smatraju tehnički neispravnim vozilima. Objekat koji vidite iza mojih leđa je mjerna stanica za očitavanje vrijednosti zagađenosti vazduha i nalazi se na području opštine Novi Grad Sarajevo. Mjerne stanice u Sarajevu su u nekoliko navrata bilježile i izmjerile kritične vrijednosti azotnih oksida. Dešavalo se da je prosječna koncentracija prašine u Sarajevu znala biti i po nekoliko stotina mikrograma po kvadratnom metru. To je mnogo, to je satne vrijednosti. U okruženju je bilo 50, 60 do 90, na primjer, a u Evropi da kažem do 50. Prašina je naš problem, sarajevski problem, jer mi živimo u kotlini koja je na planini, mi smo iznad 500 metara, ograničena visokim planinama i jake temperaturne inverzije koje u stvari simuliraju poklopac na toj kotlini. Zagađenom zraku izloženi su svi. Metode zaštite zavise od osobe do osobe. Svi smo svjesni da živimo u zagađenoj sredini, a kako ja lično to činim, pa činim na način kako je to svaki normalan čovjek u stanju da čini, znači da ne radim ono protiv onečišćenja životne sredine, znači na svakom mjestu i savjetima i ličnim primjerom i tako. Zagađenost je ogromna, a kako štititi, Boga mi, teško. Ja stanujem malo više gore na Medresetu, pa je u nas prilično čisto. Znači, čisti, zatvoren sam uglavnom u stanu, manje izlazim. Nema ovdje zaštite nikakve, ovako i aproće. Zagađeni smo sa vazduhom, pa sigurno 90%. Očajno. Očajno smo zagađeni. Sarajevo je specifično baš tako. Svjesna sam zagađenosti vazduha, ne mogu se stiti ni na kakav način. To nije do mene. Pretežno te opominju, ne izlazi rano, malo više se povucite u prostorije. I kako kad? Zagađen zrak i smog puno više utiču na ljude sa zdravstvenim problemima. Doktori i u ovakvom slučaju imaju savjet. Ako baš moramo i ako smo prinuđeni izlaziti vani, onda nije loše zaštititi se bilo čim, može to biti i neki šal i on će nešto pomoći, ali nije adekvatna zaštita, moram priznati. A u onim danima kada imamo ekstremno zagađenje, kao što je bivalo ranijih godina, a pretpostavljam i ove, će biti, onda čak se mogu uzeti u apoteci vrlo jednostavne maske koje su manje od jedne konvertibilne marke ili tu negdje blizu i staviti na nos. To prije svega preporučujem onim pacijentima koji imaju već oštećena pluća. Moramo napraviti longitudinalu brzo od Baščarići do Iliđe. Jer ako ja sat i 10 minuta ili sat i 15 minuta putujem u gužvi,
Ako tom brzom cestom za 10 minuta, ja sam 6 puta opet smanjio emisiju. Moramo stimulirati na neki način, riješiti problem da se ne loži ugalj u zimskim uslovima, jer to su problemi. Ponovo je vratio se ugalj loše kvaliteta i sagorijevanje i čađ i sumpor dioksid se ponovo vraća u grad. Kvaliteta zraka u zimskim mjesecima nije loša samo u Sarajevu. Brojni su gradovi u našoj zemlji koji su suočeni sa istim ili sličnim problemom. Ipak, najveću muku sa zagađenim zrakom muče Zenica, Tuzla i Bosanski Brod.